Večeras u Dnevniku donosimo Međunarodni je dan sjećanja na žrtve Holokausta, položeno svijeće i upaljene svijeće kod mrtvačnice židovskog groblja u Karlovcu. Noć muzeja održana diljem Hrvatske. Obišli smo brojne lokacije u Karlovcu, Dugoj Resi i Jastrebarskom. Arijana Fajdetić i Drago Korenić proglašeni najboljim sportašima grada Ozlja. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Međunarodni je dan sjećanja na žrtve Holokausta. Dan kad je Crvena armija 27. siječnja 1945. godine oslobodila najveći nacistički koncentracijski logor Auschwitz u Poljskoj. Ujedinjeni narodi su donošenjem rezolucije o danu sjećanja na Holokaust 2005. godine 27. siječnja proglasili danom sjećanja na sve žrtve Holokausta. Na današnji dan obilježava se Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta, dan prisjećanja svih žrtava najvećeg genocida u povijesti čovječanstva. Predstavnici udruge Židovi u Karlovcu s gradonačelnikom Karlovca Damirom Mandićem položili su cvijeće i upalili svijeće kod novo uređene mrtvačnice na židovskom groblju. Mrtvačnica je napravljena davne 1892. godine, a sada je dobila novi sjaj. 2016. godine započela su istražni radovi, znači napravljene su snimke izvedenog stanja, projektna dokumentacija i zatim se kroz godine pristupilo svake godine nekoj vrsti radova. Tako je prvo napravljena statička sanacija, nakon toga obnovljena je oborinska odvodnja, napravljena je izolacija, obnovljena je i zamijenjena sva stolarija, uređen je okoliš, unutar same mrtvačnice napravljeni su elektroradovi te ostali građevinsko-obrtnički radovi. Prošle godine restaurirani su izvorni oslici na stropu i zidovima. Ukupna ulaganja iznose oko 230 tisuća eura, a Ministarstvo kulture i medija sufinanciralo je oko 93 tisuće eura. Cijela priča završila je restauratorskim radovima, međutim treba reći da je sve i započelo restauratorskim radovima, koje je i u početnoj fazi i u završnoj, moramo to naglasiti, izvela tvrtka Vuksan, restauratora Josipa Vuksana iz Velike Gorice, koji bih, usuđujem se reći, odradila jako dobar i kvalitetan posao. Prilikom restauratorskih radova otkrivena su još tri sloja. U završnoj fazi je izrada cjelokupnog židovskog groblja i mrtvačnice zbog upisa u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Nama malo preostalih potomaka nekad brojne židovske zajednice ovo puno znači i tako da izuzetno nam je drago da barem jedan, jel, s obzirom da nažalost kulturocidom koji se dogodio nakon Drugog svjetskog rata nemamo sinagogu, barem imamo mrtvačnicu. U gradu Karlovcu svega se petero ljudi izjasnilo da su Židovi, pa izvorna funkcija ove mrtvačnice neće biti niti u budućnosti s namjenom ukopa mnogobrojnog stanovništva. Želja Židova u Karlovcu je da se povremeno u njoj izvode koncerti ozbiljne sinagogalne glazbe. Već niz godina, 2007. radim u Karlovcu na edukaciji ne samo Holokaust, nego općenitim ljudskim vrijednostima, tolerancije, demokracije, poštivanja. I načinili smo nekoliko projekta, počevši sa Tenom i pričom o njezinoj obitelji Majsel, preko priče o obitelji Offner, Navratili, evo sad smo sa obitelji Reiner. Obitelj Reiner značajna je za grad Karlovac jer je upravo na njezinu inicijativu nastalo gradsko kazalište Zorindom. Zgrada glazbene škole Karlovac nekad je bila palača spomenute obitelji, a bili su inicijatori i izgradnje sinagoge koja danas više ne postoji. Mislim da i na ovaj dan moramo na neki način svima osvijestiti, počevši svatko od sebe, koliko je u biti važno da sve ono što nas čini različitima u konačnici je nebitno u odnosu na ono da smo prije svega svi čovjek. Što se tiče same obnove mrtvačnice, moram reći da sam posebno danas i ponosan i zadovoljan. Ja se zahvaljujem konzervatorskom odjelu Ministarstva kulture, našoj ekipi iz odjela za građenje, jer ovo je malo duže trajalo, ali s obzirom da se zaista radi o kulturnoj baštini, mislim da je odrađeno je baš onako kako treba.
iz udruge Židovi u Karlovcu nadaju se da će ovaj objekt postati i točka turističke rute mnogih turista koji dođu u Karlovac, ali da se povijest holokausta nikad više neće ponoviti dok je čovječanstva na ovoj planeti. Sastanak o statusu projekata na području općine Plitvička jezera i općine Rakovica održan je u vijećnici općine Rakovica. Raspravljalo se o aglomeraciji Plitvičkih jezera, projektu vodoopskrbnog sustava Lička Jasenica Rakovica Nacionalni park Plitvička jezera i programu smanjenja gubitaka na području općina. Načelnik općine Rakovica Mihovil Bičanić prokomentirao je što se sve događalo nakon godinu dana od prijašnje potpisanog projekta i aglomeraciju na području općine. Napomenuo je kako im je jedna od tema status prometa po pitanju vodoopskrbe na području općine Plitvička jezera i općine Rakovica. To uključuje vodovod Lička Senica koji smo prošle godine 11. prvog potpisali ugovor za početak izvođenja radova na projektu. Ona je sada predana nas procjenu za izradu studije utjecaja na okoliš. Tu čekamo odgovor od ministarstva. Nakon toga će ići na lokacijsku i ja mislim da će mi, vjerujem da ćemo, pošto to projekt je jako bitan kapitalnoj obradi županije i nama tu lokalno, i da riješimo konačno probleme koje već više 30 godina tu kod nas stoje. Ja mislim da će mi do ljeta imati već i možda i pravomoćnu građevinsku dozvolu. Jer sve u tom smjeru ide, jako dobro se razvija situacija po tom pitanju i nema razloga da tako ne bude. Druga tema je aglomeracija Plitvička jezera, projekt koji se već 10 godina radi i završio se skroz. Trebala bi vjerojatno još jedna novelacija prije prijave na ovaj fond koji se sada otvorio. I sada status tog predmeta ćemo danas prokomentirati da vidimo jesmo li spremni za tu prijavu. Služenje vojnog roka tema je koja se ponovno pojavila u Hrvatskoj. Zamrznut je 2008. godine radi mjera štednje, ali zbog velikih globalnih napetosti i sukoba raspravlja se o mogućnosti njegovog ponovnog uvođenja ili barem osnovne mjesečne obuke. Umirovljeni časnik Oružanih snaga Republike Hrvatske Slaven Vujnović objasnio je zašto misli da je u ovom trenutku potrebno uvođenje vojnog roka. Kao prvo, moram naglasiti da to je vrlo kompleksna priča. I na primjer, da mi to pitanje postavio neko prije 10 godina, rekao bi da se ne slažem sa uvođenjem vojnog roka. Ali znači, moje osobno mišljenje je trenutno sada, radi sigurnosnih prijetnji koje se javljaju u svijetu, da je nama neophodan vojni rok i da bi ga trebalo uvesti u neko dogledno vrijeme. Ne radi toga što priča se po, ne znam, po portalima i medijima, da bi dečki bili muškarci ili tako dalje, nego je problem što mi trenutno sada imamo krizu u Ukrajini, imamo krizu znači na području Palestine i Izraela, imamo krizu znači Irana sa Hutima, imamo moguću krizu sa Korejom. A ono što javlja problem, znači glavni argument zašto bi bio vojni rok, što su sve te krize su stvari povezane između igrača, svjetskih novih igrača koji ih proizvode. Što znači da se može vrlo vjerovatno u sljedećih 2-3 godine može postoji velika vjerovatnost da dođe do nekog velikog globalnog sukoba. Hrvatsko muzejsko društvo u suradnji s brojnim hrvatskim muzejima i drugim baštinskim institucijama organiziralo je 19. Noć muzeja. Aktivnostima u okviru manifestacije potiče se posjećivanje muzeja i galerija, a programi obuhvaćaju izložbe, radionice, predavanja, koncerte, specijalizirana vodstva, promotivne prodaje i brojna druga događanja. Karlovac je ove godine pripremio bogat program, tako da su građani mogli posjetiti čak 11 lokacija, a svaka je nudila nešto posebno i zanimljivo. Ove godine u manifestaciju Noć muzeja uključili su se Stari grad Dubovac, Muzej domovinskog rata Karlovac-Turanj, Galerija Vjekoslav Karas, Akvatika, Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić, Nikola Tesla Experience Center, Kino Edison, Karlovački vatrogasci, Paviljon Kacler, Kut stative, Etno kuća Vučjak te Državni arhiv u Karlovcu. Pa iako nismo muzej, mi se jako rado uključujemo u sve gradske manifestacije, pa tako uključujući i samu Noć muzeja. Ljudi, iako je akvari kategoriziramo biti kao zoološki vrt, nismo muzej, uvijek radimo dosta tih kulturnih događanja, pa tako i tu Noć muzeja obilježavamo, čisto što želimo dati dio javnosti našim lokalnim sugrađanima, dio da pogledaju kako to izgleda iz godine u godinu, neko ko možda ne dolazi jako često, da barem kada su onda dani otvorenih vrata,
vrata, što bi rekli, odnosno besplatan ulaz, da mogu pogledati i vidjeti što ima novo, jer akvarij je kao živući organizam i stalno nešto novo mijenjamo, od preuređenja pojedinih akvarija do novih vrsta riba, pa do raznih novih izložbi, tako da volimo da se ljudi osjećaju kao kod kuće u akvatici, da dođu kod nas često i da nam se kontinuirano vraćaju. Akvatika je tako osigurala besplatan ulaz u akvarij uz pogled iza kulisa, a posjetitelji su mogli razgledati izložbu fotografija Životi oblikovani vodom. To je ova izložba pod nazivom Životi oblikovani vodom. To je izložba fotografija, kao što možete vidjeti, renominiranih hrvatskih fotografa, ne samo iz Hrvatske, nego i iz susjednih zemalja, iz Bosne i Hercegovine, iz Slovenije, iz Srbije, iz Crne Gore, iz Makedonije, gdje u biti su htjeli pokazati vezu između ljudi i rijeke. Znači, neki od njih su dane proveli uz samu rijeku, snimajući ove kadrove koje možete vidjeti, i na taj način su htjeli u biti istaknuti kolika je važnost rijeke i koliko je povezanost ljudi sa samom rijekom. Što za nekakvu rekreaciju, za odmor, što za ribolov, što za bilo kakve druge aktivnosti, uživanja i odmaranja uz rijeke. Posebno zanimljiv bio je i stalni postav vatrogasne povijesne zbirke, a posebna poslastica zasigurno je bila slikarska radionica u organizaciji DVD-a Karlovac. Večeras u Muzeju vatrogastva imamo Art and Fun radionicu, gdje je s nama Zrinka Milovac, koja će nas voditi kroz slikanja vatrogasnog heroja koji spašava ženu iz požara. Malo nešto novo uvesti u muzej. Sa čime se slika? Slika sa akrilnim bojama na platnu. Evo, može Zrinka reći. Ili... Slika sa akrilnim bojama na platnu. Najprije ćemo napraviti skicu, ja ih vodim kroz cijeli postupak, navodim ih sve što treba raditi. Ukoliko neko zapne, ja mu pomognem i tako da na kraju svi idu sretni, zadovoljni sa lijepim slikama kući. Vjerujemo da ima puno zainteresiranih. Sve puno? Da, uvijek ima puno zainteresiranih. Danas je to hit, znači slikanje uz vino. Žene se opuste malo, izađu iz kuće. Znači, to je onako druženje za žene poslije 30. koje ne idu po kafićima, pa onda, evo. Inače, ovogodišnjom temom Muzeji i nova publika, naglasak je stavljen na ulogu muzeja u zajednici te privlačenje novih posjetitelja. Razvoj nove publike definira se kao aktivnost koja se poduzima kako bi se zadovoljile potrebe postojeće i potencijalne publike, kao i održavanje odnosa s publikom. Zanimljive aktivnosti u sklopu Noći muzeja organizirala je i Srednja škola Duga Resa, Escape Room, Kviz straha, radionica sitotiska, izložbe zanimljivih naziva Panika i noćne more te Traume, strahovi i fobije samo su dio onoga što su posjetitelji koji su se sinoć zaputili u Dugu Resu mogli vidjeti. Srednja škola Duga Resa već je godinama dio manifestacije Noći muzeja. Trude se pripremiti zabavne, neobične i jedinstvene aktivnosti i radionice, a ovoga je puta sve bilo u znaku straha, panike i skrivenih fobija. Zvuči zanimljivo, zar ne? Želim naglasiti da imamo dosta gostujućih i predavača i izložbi. Želim istaknuti radionicu psihologinje Ivane Barić-Kos, koja je pripremila za sve ljude koji dolaze radionice o strahu i načine na koji preživjeti strah i svakodnevni stres. Također imamo izložbu naše bivše učenice Mateje Škrtić, koja također ima tematski strahove i fobije, te izlažbe svoje grafike. Osim toga imamo izložbu Strahovi, traume i fobije u književnosti i likovnoj umjetnosti. Ta izložba tematizira neke atipične fobije, ali i školske strahove kroz povijest, koja se interaktivno može popratiti kronološki kako su ljudi mijenjali strahove i otpor prema obrazovnom sustavu. Posebno atraktivna bila je soba užasa koju su uredili i opremili sami učenici. A za naše posjetitelje održavaju radionice sitotiska gdje mogu prikazati svoje vještine koje u svojim smjerovima tijekom obrazovanja stiču, a to je između ostalog i tisak. Naravno, naši medijski tehničari sve
prate, fotografiraju i također uzimaju izjave. Tako da evo, ove godine smo se potrudili da ima za raznoliku publiku, za djece i za stariju populaciju, kako bi svima bilo zanimljivo i da nam dođu. Na kraju želim se zahvaliti svima koji su pomogli i želim istaknuti da smo mi jedina srednja škola u Karlovačkoj županiji koja već niz godina za redom održava Noć muzeja. Zanimalo nas je naravno kakve su reakcije posjetitelja. Nije lako suočiti se sa strahovima i fobijama, ali vjerujemo da su, bez obzira na to, i veliki i mali uživali u svemu što su imali priliku vidjeti i čuti. Pa reakcije su zapravo pozitivne. Drago nam je vidjeti puno bivših učenika koji nam dolaze, koji se vraćaju nazad u svoje učionice i gledaju naše izložbe. Drago mi je vidjeti da se velik broj lokalaca, odnosno Dugorečana, odazvao i da su opet ista lica koja smo i lani vidjela i kažu i ove godine super, vratit ćemo se opet. Tako da evo, mi smo jako zadovoljni s odazivom i još ima mjesta za napredak, tako da ćemo i sljedeće godine se potruditi još veći broj ljudi privući u naše prostorije. Mi jedva čekamo vidjeti što će vrijedni djelatnici i učenici iz Duge Rese pripremiti za sljedeću 20. Noć muzeja. Veliki trud i inovativnost im se nikako ne može osporiti. Noć muzeja organizirana je i u Cvetkoviću kraj Jastrebarskog. Fotografija, film i televizija u prošlosti bili su tema ovogodišnjeg izdanja Noći muzeja u kući obitelji Ivice Batušića. Tiskana je i posebna spomen karta koju je svaki od posjetitelja dobio na dar, a prikazuje velikane fotografije i filma iz povijesti Jaske i okolice. Još jedna, ali malo drugačija Noć muzeja održana je u Cvetkoviću, točnije u obiteljskom domu Ivice Batušića. Zajedno sa svojim suradnicima i ljubiteljima starine te s kustosicom Gradskog muzeja Jastrebarsko Jelenom Škrabe odabrao je temu fotografija, film i televizija u prošlosti, pa se mjesecima pripremao i sakupljao eksponate. Slučajno trebalo je prostor, pošto smo mi u DVD-u, imamo i nove strojeve. Ove stare trebalo negdje maknuti, ja sam imao prostor i tako sam ja to kod sebe spremili. Onda nastala ideja da bi mi zapravo mogli imati neki muzej, pošto imamo najvrednije sačuvane primjerke, prek 100 godina stare. Tako da to čuvamo dan danas, tu jedan parni stroj iz 1904. Onda imamo Agiris na benzinski motor iz 1929. i tak ručni strojevi iz 1895. Osim izložbe na kojoj su posjetitelji mogli razgledati stare aparate poput prvih televizora, fotoaparata i kamera te mnogih drugih zanimljivosti, izvodile su se i filmske projekcije na starom projektoru iz nekadašnjeg Jasenskog kina te 8mm film snimljen u Domagoviću daleke 1969. godine prilikom požara vlaka. Tradicionalni život Cvetkovića posjetitelji su vidjeli na video snimci Ava je lijepi cvetkovački kraj, koju je u mladosti snimio domaćin Ivica Batušić. Mi stariji možda smo neke stvari vidjeli, ali ove klince, ove djeca to nisu vidjela i to je pogotovo ove filmiće, stare projektore. Evo, ja se sjećam što je rekao i Cena koji je evo tu, kad je Kreši pukao film, pa dok je on to spojio, mi smo fifučkali kao i što smo večeras ovdje. Znači, to su nekakve lijepe uspomene iz naše davne povijesti. Iz muzejske zbirke za ovu večer izložene su najranije fotografije od kojih ponajbolje potpisuje Verona Bojtar, dvorjanka dvorca Erdedi i jedna od prvih žena koje su stvarale povijesnu fotografiju u Hrvatskoj. Za ovu Noć muzeja tiskana je posebna spomen karta koju je svaki od posjetitelja dobio na dar, a prikazuje velikane fotografije i filma iz povijesti Jaske i okolice. Kad gledate ove naše najmlađe tu generacije, djecu ili mlade ljude, onda drže u ruci ovakvu jednu napravicu. To je i televizor, i kamera, i fotoaparat, i kompjuter, i videorekorder, i ne znam sve, kaj tu možete vidjeti na policama. Oni to danas drže u ruci, naravno i mi, a nama je nekad za svaku od tih naprava trebala polica i ladica, i stol i gredenc. Ali evo, nije prošlo 100 godina, nego puno manje koliko se to sve skupa promijenilo. I evo, mogu jedno zahvaliti svima onima koji su doprinijeli da dio te naše povijesti,
koja nije tako stara, ali je jako vrijedna, možete vidjeti ovdje. Izložbeni i filmski program popratila je limena glazba DVD-a Cvetković, koji je uz mjesni odbor Cvetković i Gradski muzej Jastrebarsko, čija se zgrada trenutno obnavlja od potresa, suorganizator ovog kulturnog događaja za sve generacije. Skupina Outtimer vozila te stalni postav koji prikazuje povijest vatrogastva i etno zbirka Cvetkovačka iža, sve na istoj adresi, oduševila je mnogobrojne posjetitelje. I ondak je selo, v selu ižica slamom pokrita, zrastinom zbita, nutri fiži sega, sega kaj su ruke priskrbele, priskrbele ruke muži, priskrbele ruke žen, priskrbele ruke stari dedi i bab. 5 dana proletjelo je u trenu, zimska likovna kolonija Ziliki službeno je privedena kraju. Ove godine u cijeloj je priči sudjelovalo 100-tinjak djece, 5 umjetnika koji su prošli kroz mali te 20-tak kroz veliki Zilik. Gosti su pristizali iz gotovo svih karlovačkih škola i vrtića, a svi su bili oduševljeni aktivnostima, gostoprimstvom i atmosferom u našem gradu. Večeras su u Karlovačkom centru za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor izloženi svi radovi koji su nastali na ovogodišnjem jubilarnom 50. Ziliku. Cijeli opus bit će izloženi u istoimenoj galeriji u Radićevoj ulici. Dojmovi su apsolutno izvrsni, imali smo puno posla, veliku tremu jer je i velika i čast i odgovornost organizirati 50. Zilik, ali evo, zadnji dan Zilika malo smo porazgovarali i sa umjetnicima i sa djecom i svi su apsolutno oduševljeni gostoprimstvom u domu i svojim kolegama koji su upoznali, s kojima su se družili ovih tjedan dana. Djeca su bila naprosto oduševljena sa radionicama, bile su vrlo raznolike ove godine, svašta novog su naučili i napravili, a koliko im je bilo zanimljivo potvrđuju i radovi koji se večeras mogu vidjeti na ovoj izložbi, tako da mislim da svi koji su bili uključeni mogu biti itekako ponosni. Svake godine raste broj sudionika, kako djece, tako i umjetnika koji daju svoj obol cijeloj priči. Svi se sa zadovoljstvom odazivaju, što samo potvrđuje koliko je Zilik važan i jedinstven. Umjetnika je bilo 5 na tim likovnim radionicama, svaki dan po jedan umjetnik, a na velikom Ziliku oko 20 umjetnika, 13 izabrano putem javnog natječaja i naravno naši dugogodišnji sudionici iz Karlovca i Zagreba. Djece je bilo u prosjeku između 30 i 50 po jednoj radionici, znači oko 100-tinjak po danu, pa na kraju to ispadne zaista pozamašan broj, ali bitno je da su se svi osjećali dobro, da su im se svidjele radionice, da su stvorili nešto novo na što su ponosni. Naime, svi mališani su htjeli odmah nakon radionice ponijeti radove sa sobom. Zamolili smo ih da se strpe, da ih prikažemo večeras, da ljudi vide što su radili, a nakon toga naravno slobodno mogu preuzeti svoje radove. Za sljedeću godinu planuje još više unaprijediti ovu koloniju. Ideja ne nedostaje. Nakon jednog konkretnog predaha, odmora, sabiranja dojmova, misli, povratnih informacija, svakako ćemo se baciti i u organizaciju 51. Biće izazovno, kao što kažete, jer zaista mislim da smo dobar posao napravili s ovim Zilikom, pogotovo što se tiče i medijske vidljivosti, na čemu naravno i vama zahvaljujemo. Mislim da su svi, ako nisu ranije, ove godine itekako čuli za Zilik. Podsjetimo, povodom 50. godišnjice, u galeriji Vjekoslav Karas postavljena je i retrospektivna izložba s najzanimljivijim djelima. Bio je zaista velik izazov iz bogatog fundusa izabrati samo 150 radova. Izložba ostaje otvorena do 29. veljače. Zajednica športskih udruga grada Ozlja nagradila je najuspješnije sportaše, sportašice i sportske djelatnike u 2023. godini. Najaktivniji sportaši bili su u nogometu i tekvandou, no tko je na kraju odnio titulu onih najboljih saznala je Andrijana Bačurin. Grad Ozalj jučer je u osnovnoj školi Slava Raškaj dodijelio nagrade najboljima u sportu za 2023. godinu. Drago Korenić iz Športskog ribolovnog društva Ozalj najbolji je sportaš, dok je titula najbolje sportašice pripala Arijani Fajdetić iz ženskog kugačkog kluba Kupa. Mislim da je to ljubav jednostavno prema ribolovu i prema natjecanju. Mislim da nema tu baš puno neke i sreće, a dobro, sreća je uvijek tu na putu, ali najviše možda neki rad i trening. Većina nas koji se bavimo tim sportom razumije
da to nije samo ribolov kao ono sjesti i pecat, nego jednostavno to je i sport, ali premalo je, premalo ga potiču i nije baš razvikan kod nas, evo, to nije baš... Pa nisam ju očekivala, ali ono, dobili su uvijek dobri. Nagrade su uvijek ono, pohvala nekakva za trud i rad koji ima, za koji radimo, tako da ono. Kuglanje, ajmo reći obiteljsko jer je mama prije mene krenula pa me i ono odvukla u to. A ima od 10. godine, tako nešto. Drago ističe da je ribolov za njega način života, a najdraža mu je naravno njegova rijeka Kupa. Ipak koliko god se drugima ovaj sport čini više kao hobi, velika su odricanja u njemu. Samostalno, znači, bavljate, naravno, udice, sve što vam potrebno, štapovi, a ostalo, evo, nama jako puno pomaže klub u tome, što se tiče hrane, mamaca, a ostalo, naravno, sve je trošak nas samih. Prošle godine je bila, pa ono, bila je izuzetno čak neočekivano dobra, što se tiče vodostaja rijeka i samog vremena, a... Bilo je tu naravno i komplikacije što se tog tiče. Ako ste mislili da je kuglanje više sport za muške, prevarili ste se. Naporan je sport, ali su žene jednako uspješne u njemu kao i muški. Sport je dosta je zahtjevan, dosta se mora znati, jako precizan se mora biti u kuglanju. To je tip sporta koji... Ne voli ga svi na prvu, ali kad se krene onda se vrlo teško odustane. Najuspješniji trener je Tomislav Starešina iz NK Zrinski Ozalj, a trenerica Maja Matijašić iz Tekvando kluba Ozalj. Najbolja ženska ekipa dolazi iz ženskog kuglačkog kluba Kupa, dok je najbolja momčad iz kuglačkog kluba Kupa. Nagradu za dugogodišnji rad u sportu, nagradu za životno djelo, s ponosom je preuzeo Branko Benković iz sportskog društva Vrhovac. Mladim sportskim nadama proglašeni su David Krnežić, Ivana Novosel i Patrik Krnežić iz NK Zrinski Ozalj, Davor Gnjilac iz kuglačkog kluba Kupa, Elena Golovrški i Ema Janžetić iz ženskog rukometnog kluba Kolapis, te Dora Štulac i Iris Jambrošić iz tekvando kluba Ozalj. Najuspješnija mlada sportašica je Ana Horvatić iz tekvando kluba Ozalj, dok je u muškoj konkurenciji to pošlo za rukom Jakobu Požegi iz kuglačkog kluba Kupa. Priznanje za dugogodišnji rad i doprinos u sportu dobio je Zoran Vujičić, a za uspješnog sportskog djelatnika proglašena je Martina Bogović, tajnica zajednice športskih udruga grada Ozlja i tekvando kluba Ozalj. Valentina Pavlaković dobitnica je posebnog priznanja za ostvarene rezultate. Za ovu godinu iz proračuna grada Ozlja izdvojeno je 66.000 eura za sport. U petom mjesecu kreće se sa proširenjem naše školske dvorane, znači imat ćemo još više mogućnosti za bavljenje sporta tokom zime. Pošto sad, tijekom zime, mi nemamo mjesta gdje bi imali treninge, samo imamo u škole. Znači tu se imaju 4 kluba, dogovorili smo termine. Čestitke nagrađenim sportašima, sportašicama i sportskim djelatnicima i samo hrabro u 2024. godini. Održana je izvanredna izborna sjednica Skupštine nogometnog kluba Karlovac 1919 na kojoj je glavna točka bila imenovanje novog predsjednika kluba. Titula je pripala Bruni Furaču, čovjeku koji je u sportu cijeli svoj život i koji se nada da će uspjeti vratiti karlovački nogomet tamo gdje mu je i mjesto, na sami vrh. NK Karlovac 1919 ima novog predsjednika, čovjeka koji živi nogomet i koji je dobro upoznat sa svim problemima i izazovima u radu kluba. Hvala na čestitkama. Odlučio, ja sam dugo u sportu, pogotovo u nogometu, cijeli svoj život i dugo sam u NK Karlovcu kao igrač i funkcioner i sve. I onda sam odlučio da uz razgovore sa upravom da se prihvatim te funkcije koja je časna i mogu reći puna obaveza, ali nadam se da ćemo to pokušati zajedno sa cijelim timom i cijela uprava da ćemo to riješiti što bude najbolje za klub. Pred novim predsjednikom puno je posla. Prvi i glavni cilj je plasirati se u viši rang natjecanja. Drugi zadatak da organiziramo bolje, organizacija je dobra, rad sa mladeži, da poboljšamo taj rad i da pokušamo da se ta naša mladež od juniora, kadeta, pionira plasira također u više rang. I treća
ja sam si dao 3 zadatka i treći zadatak je da se nabave financijska sredstva da bi mogli ostvariti prva dva cilja, ovo što sam sada rekao. Ovo će to biti i najteži zadatak? Molim? To će biti zapravo i najteži zadatak? To će biti najteži zadatak i zato ću apelirati na grad i na županiju i na sve pravne i poslovne subjekte da tko god je voljan, ko želi da nam se priključi i da nam pomogne u tom ostvarenju. Financije su velika boljka, ne samo nogometa, već i ostalih sportova u našem gradu. Toga je svjestan i gradonačelnik Damir Mandić, koji je posebno osjetljiv kad je nogomet u pitanju. Ono što svi želimo i svi se nadamo, da karlovački nogomet se vrati tamo gdje mu je i mjesto. Ja nekako uvijek pokušavam biti realan, pa onda neka to bude stepenica po stepenica. Pogotovo u tim planovima, nekako meni bi bilo posebno važno da ipak iz ovog našeg karlovačkog bazena, Karlovačke županije, bude što više igrača, ali naravno danas sport i natjecanje zahtjeva i neke druge elemente. Grad Karlovac pred Karlovačke športske zajednice stvarno nastojimo pomoći i podržavati i nogometni klub i ostale sportove. Moram ovdje istaknuti, evo, zadnjih 4-5 godina i prošle godine imamo podršku od Hrvatskog nogometnog saveza. Oni su nam na koncu pomogli da se napravi umjetna trava i glavni travnjak je isto uz podršku Hrvatskog nogometnog saveza, tako da je to jedna šira priča. Izazov je svakako pronaći ulagače, ljude koji će financijski pomoći u radu kluba. Ono što je izazova, to evo, i to doživljavam kao svoju neku obvezu, a moram reći da nastojim da to radim, to je da sve naše gospodarstvenike i poduzetnike koji i ovako ulažu u sport, da ih podržimo da ostanu podupiratelji, ali naravno ako se može još koja kuna pronaći, uvijek je to dobro došlo. Skupština kluba sada broji 37 zastupnika. Dopredsjednik je Josip Ribar, a povećan je i broj članova izvršnog odbora sa 9 na 11. Novi članovi su Ivan Čavlović, Branko Mandić, Nikola Šprajcer, Krešimir Perković i predstavnik AB Gradnje. Prevladavat će sunčano, na istoku povremeno više oblaka. Ujutro u unutrašnjosti ponegdje je kratkotrajna magla. Najniža temperatura zraka između minus 4 i 1, a najviša dnevna od 7 do 10 stupnjeva. Vozit će se po mjestimice mokrim te vlažnim i skliskim cestama u sjevernoj Hrvatskoj. Na cestama unutrašnjosti vidljivost će ponegdje biti smanjena zbog magle. Zbog jakog vjetra na cestama u Dalmaciji moguće su zabrane za pojedine skupine vozila. Tijekom jutra i poslije podne očekujemo veće prometne gužve u gradskom prometu te na obilaznicama. Vožnja u koloni u zastoje moguća je na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. Pojačan promet teretnih vozila očekuje se na graničnim prijelazima Bregana, Macelj, Bajakovo i Tovarnik, a osobnih vozila na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom i Bosnom i Hercegovinom, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.